Već mjesec dana ne izlazim iz kuće. Pada kiša, snijeg, veliki crni oblaci. Nemam šta raditi. Gledam televiziju, krvavi ratovi, kapitalizam, siromaštvo. Što sam ovdje, gdje sam, ima li smisla nastavljati gdje sam stala? Tog momenta poziv najboljeg prijatelja i slika na Skype-u momka u kolicima. Rory, ovo se više ne može izdržati. Šta ću sada? Daj mi savjet ili da izmislim paralelni svijet ili da izbrišem ovaj i prebacim se u drugi. Šta tebi fali? Stvaraš problem gdje ga nemaš. Ja nemam noge ni normalne ruke. Nisam imao dobru edukaciju. O ženama i da ne pričam. Ali ja sam sebi stvorio svoj životni prostor. Imam život koji želim da iskoristim. Imam porodicu. Imam dobre prijatelje. Muziku. Imam trening realnog ekida, trening je košarke. Imam svoje udruženje, borim se. Osjećala sam se duboko postiđenom, djetinjasnom i nerazumnom. Danas me rijetko obuzimaju ovakve emocije, a kad se dese, Rory mi je uvijek u mislima.